Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Približno 150 djece, uglavnom viših razreda osnovne škole, prošlo je kroz radionice organizirane u sklopu Regionalnog znanstvenog centra Panonske Hrvatske. Riječ je o projektu Osječko-baranjske županije koji darovitoj djeci nudi izvanredne tehničke i tehnološke mogućnosti kako bi širili svoja znanja iz STEM područja. Radionice se održavaju tijekom čitave godine, a posebno je živahno tijekom školskih praznika. Budući da je centar smješten u Josipovcu Punitovačkom, djeca dolaze organizirano preko svojih škola, troškove prijevoza podmiruje županija. Školu astronomije danas je pohađalo 20 učenika koji su nova znanja stjecali u učionici, ali i u planetariju, jedinom u ovom dijelu Hrvatske. Ovih se dana obilježava dan djece oboljele od malignih bolesti. Prema podacima Međunarodne agencije za istraživanje raka, u svijetu se godišnje postavi preko 200.000 novih dijagnoza raka kod djece. Stopa preživljavanja ovisi o regiji u kojoj oboljeli žive. U bogatim zemljama je do 80%, a u zemljama s nižim standardom tek 20%. U Hrvatskoj se godišnje utvrdi 120 novih karcinoma kod djece, a godišnje ih umre oko 15, najčešće od leukemije, limfoma, tumora mozga i živčanog sustava. U svemu lošem postoji relativno dobra vijest. Stopa pojavnosti malignih bolesti kod djece u Hrvatskoj u zadnjih 20 godina stagnira, a stopa smrtnosti u blagom je padu od 1,8% godišnje. Da bi se roditeljima i djeci pomoglo, razne udruge provode svoje programe. Osječka udruga Moje dijete ustrojila je čitav niz raznih pomoći od pitanja smještaja dok traje liječenje pa do pravne i savjetodavne pomoći. U neke je stvari teško povjerovati, a jedna takva dogodila se u noći s nedjelje na ponedjeljak. Iz skladišta Nemetinskog azila za napuštene životinje ukradena je ni manje ni više nego hrana za pse vrijedna oko 600 eura. Kako neslužbeno doznajemo, počinitelji su poznati policiji, a radi se o maloljetnicima u dobi od 13 i 15 godina. Ivana Crnoja iz Udruge Pobjede, koja vodi brigu o azilu, ne skriva razočaranje zbog ove obijesne krađe i navodi kako je između ostalog otuđena dragocjena hrana koja se koristi u liječenju pasa, pa moli građane za pomoć. Iako su počinitelji otkriveni, većina ukradene hrane nije pronađena. Posljednji događaj samo je požurio odluku o postavljanju video nadzora u azilu, za što su već osigurana sredstva, a pomoć će pružiti i jedna specijalizirana osječka tvrtka. Hrvatska ženska nogometna reprezentacija već se nekoliko dana priprema u Slavoniji za prvu utakmicu dodatnih kvalifikacija za plasman u Europsku A ligu nacija protiv Norveške, koja će se na Osječkoj Opus areni odigrati u petak 23. veljače. Nakon što su reprezentativke, predvođene izbornikom Nenadom Gračanom, prethodno obišle memorijalno groblje žrtava Domovinskog rata i spomen dom Ovčara, u Kuhačevoj 9 ugostio ih je gradonačelnik Osijeka Ivan Radić, poželjevši im dobrodošlicu te uspješan rezultat u susretu s Norvežankama. Norveška reprezentacija u svojoj povijesti bila svjetski prvak 1995. Europski prvak 87. i 93. te osvajač zlatne olimpijske medalje 2000. godine. Uzvratna utakmica play-offa kvalifikacija za A ligu nacija igrat će se 27. veljače u norveškom Stavangiru. U organizaciji atletskog kluba Slavonija Žito u Osijeku je održano još jedno izdanje memorijala Josipa Gašparca u skoku s motkom, koje je, kao i prošle godine, dobilo status turnira iz serije svjetskog kupa. U atletskom tunelu dvorane Gradski vrt nastupilo je 50 motkaša i motkašica iz 19 zemalja. Pobjednik u elitnoj muškoj konkurenciji bio je aktualni svjetski viceprvak Filipinac Ernest Obiena, koji ima skokovi preko 6 metara, dok je Osijek uslavio s preskočenih 5.83. Dvostruki osječki olimpijac Ivan Horvat, nakon preskočenih početnih 5.11, ozlijedio se pri pokušaju na 5.21, te u konačnici završio na 9. mjestu. Rezultati s memorijala Josipa Gašparca budu se za ostvarivanje norme za odlazak na olimpijske igre u Parizu, kao i za predstojeća svjetska i europska prvenstva.
U četvrtak u većem dijelu zemlje umjereno do pretežno oblačno. Na istoku će biti djelomice sunčano i uglavnom suho. Bit će vjetrovito. U unutrašnjosti zemlje puhat će umjeren jak jugozapadni vjetar i dalje iznad prosječno toplo za ovo doba godine. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima između 2 i 7, a najviše dnevne između 13 i 18 Celzijevih. Pratili ste vijesti, ostanite uz TV repliku i pozdrav do dnevnika 18 sati.